Dobar večer. Pjesmu koju ću vam recitirati nastala je prošle godine jednom prilikom kad sam razmišljao o Božoj ljubavi, dobroti, Isusu Hristu i inim duhovnim tvarima. Sada sam dobio inspiracije i nastala je pjesma Kad ljubav Božja. Vi ćete moći razmišljati o ovoj pjesmi čitajući je u malim knjižicama koje ćete dobiti na kraju ove večeri. Pa neka govori pjesma. Kad ljubav Božja tvom srcu priđe u tišini neba, toplo je primi dubinu bića svoje. To je ljubav koja nebo čini tvoje. Svaki čovjek koji oko tvoje ugleda na putu, bit će anđel tvoj neba. Kad ljubav Božja želi tvom srcu reći u skrivenoj ljepoti nebeske sreće, ne odgovor, priđi predvolju neba. Vrata vječnog doma Isus je otvorio pred tobom. Kad uđeš, pjesma srca tvojega postaće nebeska pjesma. Kad ljubav Božja začuje u tebi otkutaj nebeske čežnje, nećeš više biti sam. Svijet koji će ti doći, neće više biti svijet koji ćeš napustiti. To će biti svijet koji se u tebi nastavio vječno. Hvala.